Gospođa Mratinić, čestitamo na petom izdanju Splitskog svita. Bilo je dirljivo, osjećajno, lijepo. Kako ste ga vi doživjeli? Uvijek isto, uvijek osjećajno, puno emocija. Jedan poseban doživljaj, ničim nemjerljiv. Da. Jako puno je tu dobre energije, jako je puno tu dobre vibracije. 15 novih latica, sve ostale od prijašnjih godina. Sve nešto, jedan prekrasan šušur, jedna prekrasna emocija. U publici sam primijetio dame od 15 do 80 godina. U većini su bile žene u prednosti nad muškarcima, ali u žiriju je nekako obratno. Je, u žiriju se to tako dogodilo da su 4 muškarca i moja malenkost i moram vam reći da je meni super s njima. Mi su sekundu dogovorimo, onda poslije lijepo čakulamo, popijemo naše piće i zabavimo se. Da. Životopis svih 15 dama je uistinu impresivan, no jedna je ponijela Splitsku cvit. Sve su to žene na koje se mogu ugledati mnoge naše gledateljice i slušateljice. Tako, i mladi i stari, svi se možemo ugledati na te žene i one nam zapravo svima mogu biti uzor i primjer. Krećete već od ovog trenutka u pripremi za 6. izdanje. Tako je, idemo dalje, idemo u novo izdanje Splitskog cvita, ali tu nam je i Splitski pupoljak koji isto tako ne smijemo zanemariti, zaboraviti. To su mladi, krasni ljudi koji su postigli određene rezultate, koji su isto tako nesebični i zaslužuju našu pažnju u svakom trenutku. Gospođo Bukljaš, čestitamo na nagradi Splitski cvit. Jeste li vi onako intimno osjećali kad ste dobili poziv među 15 dama da ćete baš biti najbolja od najboljih i kakvi se osjećaju? Pa iskreno nisam očekivala, jer to je znači 15 jednako vrijednih, pametnih dama ovoga grada. S obzirom u kojem se društvo nalazila, nisam iskreno očekivala da ću ja dobiti. Impresivan je vaš životopis, uistinu radite jedan humanitarni, ljudski poziv. Kako se osjećate u tim trenucima dok ste u obvezama? Svoj posao, službeni posao kao anesteziolog u bolnici volim, to je ono što sam i željela raditi, a u gorskoj službi to je ljubav, to nije posao. Ali kakva poruka i drugim ženama koje su samo zatajne, koje ne žele baš se previše pokazivati u društvu, javnosti, u mediji, što bi im mogli poručiti? Mora vas naći Milena Mratinić da vas izvuče iz samozatajnosti. Ona je zaslužna za ovo.